Lijep pozdrav svima. Sada ćemo odsvirati pjesmu Krivo je more. U toj pjesmi imamo 5 različitih akorda. G-dur, A-mol, C-dur, E-mol i D-dur. Ne idu kružno, nego imamo niz od 12 akorda koji se ponavljaju. Tako i svaki akord traje 2 babetine. Pjesma inače ne ide izvorno s babom didom, ali je možete tako svirati. Pjesma izvorno ide s udarcem tantare, taj udarac je 2 puta dolje, 1 gore. I njega možemo koristiti gdje nam je potrebno odsvirati kao dobu od pola babetine, kao tipa u pjesmi Budu moja boda, od Damira Urbana, gdje imamo akorde C dur, G dur, pa F dur i E mol po pola, taj tantare. I onda još A-mol. Malo ću pjevati akorde, malo ću pjevati pjesmu, čisto da vam olakšam i možete me pratiti dok svirate. Dakle, udarac ide ovako, ovako ide pjesma. Jedan krug ću malo pokazati, da ćemo svirati pjesmu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ako me razumijem. Dakle, malo ću pjevat, malo tako da, da vidite. Dakle, 1, 2, 3, 4, A-mol, 2, 3, 4, C-dur, 2, 3, 4, G-dur, 2, 3, 4, G-dur, 2, 3, 4, A-mol, 2, 3, 4, C-dur, 2, 3, 4, G-dur, 2, 3, 4, E-mol, 2, 3, 4, D-dur, 2, 3, 4, E-mol, 2, 3, 4, D-dur, 2, 3, 4, C-dur, 2, 3, 4, G-dur, 2, 3, 4. I sad ćemo to sve ponoviti. Samo ću pjevati pjesmu. Ti, ti si ga upoznala, jedne ljetne večeri, on, on te poljubio, dok more se pjenilo, i ti si se zaljubila. Nisi htjela to, krivo je more, znaj, ljeto je varljivo, kak idu isti akordi, a srce ti zabodljivo. Zabudi, a to večer.